Evo, drago mi je još jednom biti u Sinju na 305. Sinjskoj alci. Još jedna prilika da evociramo tradiciju Cetinske krajine i da danas svi zajedno uživamo u još jednom nadmetanju naših vitezova, naših sinjskih alkara. Kako komentirate Pupovčevu najavu da će doći u Škabrinu? Pa mi smo, kao što ste vidjeli, formirali parlamentarnu većinu u kojoj su predstavnici, politički predstavnici srpske manjine sastavni dio te većine, kao i svi ostali manjinski zastupnici. I mislim da je izrazito dobro, a i prirodno i normalno, da je potpredsjednik vlade iz redova SDSS-a, gospodin Milošević, došao na obilježavanje 25. vojno-redarstvene operacije Oluja, kojom je oslobođen ogroman dio hrvatskog teritorija. Poruke koje smo poslali su poruke koje su primjerene početku jedne nove faze, prije svega odnosa između hrvatskog naroda i srpske manjine u Hrvatskoj. Na taj način šaljemo signal o uključivom društvu, tolerantnom društvu, društvu koje zna što je to pomirba i što je to zajednička budućnost. I na tom tragu mislim da je dobro i da gospodin Pupovac kao čelnik SDSS-a, kao što sam ja danas vidio u ovom intervju u Večernjem listu, ode u Škabrnju. Sve su to geste i iskazivanje pijeteta prema žrtvama koje one to nedvojbeno zaslužuju. Evo, kako gledate na retoriku iz Srbije? Predsjednik Vučić baš nije bio oduševljen niti potezom gospodina Miloševića, niti... Danas je i premijerka isto tako se oglasila na isti način. Pa, ja ću još jedan put ponoviti. Ovo sve što radimo, radimo radi Hrvatske, radi hrvatskog društva, radi odnosa između Hrvata i srpske manjine u Hrvatskoj. Mislim da treba još neko vrijeme, pa da se u Beogradu u potpunosti razumije sve ovo što mi radimo. Ono za što smo zainteresirani i na čemu ćemo inzistirati u dijalogu i razgovorima sa Srbijom, to je zaštita prava Hrvata kao manjine u Srbiji i želimo da oni budu adekvatno zastupljeni na različitim razinama predstavničke vlasti, a sukladno našem bilateralnom sporazumu koji datira još iz početka 2000. Ako Srbija bude insistirala na ovakvom stavu, mislite da to može ugroziti početak, odnosno nastavak ovog procesa kojeg ste započeli vi, gospodin Pupovac, zapravo vlada? Ovo je proces kojeg vodi ova vlada. Dakle, još jedan put hoću napomenuti, dakle, mi smo odabrali parlamentarnu većinu sa ljudima s kojima smo surađivali u proteklom mandatu, koja će biti kompaktna, homogena, koja će podržavati vladu i podržavati zakonske prijedloge koji će dolaziti u Hrvatski sabor. To podrazumijeva i nakon 25 godina od kraja rata određene nove korake, nove geste koje prije svega zrcale Hrvatsku, koja je samosvjesna, samopouzdana država koja je riješila sve svoje strateške ciljeve, država koja je i članica Europske unije i članica NATO-a i koja može svojim političkim potezima biti primjer ostalima. To je ono čime se vodimo. Gospodin Pupovac je spominjao i međunarodne faktore koji bi se trebali uključiti u taj proces pomirenja. Možete nam reći o kome se radi, na koga mislite? Pa ne znam na koga misli. Ovo su razgovore koje smo vodili isključivo mi sa predstavnicima SDSS-a u Hrvatskoj. Nakon Knina, odnosno Oluje, nekako je dojam da je na relaciji predsjednik premijer dekohabitacija nešto mekše. Pa nismo imali prilike se vidjeti. Ovo je vrijeme malo i godišnjih odmora. Tamo gdje se budemo razilazili ćemo se razilaziti, tamo gdje je u interesu i sukladno ustavu i zakonu da surađujemo, a to je zbog čega postoje institucije i ljudi koji su na njihovom čelu nakon što dobiju povjerenje građana, tamo ćemo pronalaziti zajednički jezik. Jeste li s njim u tim prilikama kad ste se vidjeli razgovarali o jesenu, odnosno onome što nas čeka? Znamo svi da potpuni lockdown više nije moguć, ali neizvjesnost oko novog vala epidemije sigurno se nas očuje. Pa ne, nas dvojica nismo o tome razgovarali, ali s tim razgovaramo sa svojim suradnicima, sa članicama i članovima vlade. Ono što je važno da vlada, evo sad ima još prilike 10 dana godišnjeg odmora, 20. je prva sjednica nakon godišnjih i mi ćemo odmah prionuti poslu. Mislim da možemo biti izrazito zadovoljni načinom kako smo reagirali u kontekstu COVID-19 i sa onim restriktivnim mjerama kada je virus bio najubojitiji. Pa kasnije sa postupnim otvaranjem koje je omogućilo ipak dosta solidne rezultate ove turističke sezone za koju su mnogi mislili da će biti gora nego što je.
Dakle, koliko ja vidim ove podatke, mi smo tu skoro na 50% onoga što je bilo prošle godine, što je iznad svih predviđanja koja smo imali prije nekoliko tjedana ili mjeseci. Mislim da na tom tragu trebamo nastaviti, da nam ovaj kolovoz bude zaista maksimalno uspješan i da onda i taj doprinos hrvatskog turizma bude još jedan impuls hrvatskom gospodarstvu, a mi ćemo prionuti na izradu programa oporavka, dakle to je onaj veliki okvirni dokument koji će biti podloga za povlačenje sredstava iz instrumenta EU sljedeće generacije, za kojeg znate da smo dobili 9,4 milijarde eura. Idete li u Varivode, evo? Jeste li donijeli odluku o tome? Pa ja sam i osobno rekao da ću obaviti određene geste, iskazati određeno poštovanje prema žrtvama koje su dogodile u Domovinskom ratu. To smo puno puta kao vlada učinili, a osobito potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved, prema brojnim mjestima gdje su stradali Hrvati. A ove godine potpredsjednik vlade Medved će biti u Gruborima, a izgledno je da bih ja krajem rujna otišao u Varivode. Hvala vam.